Zarevići ne nastavljena suradnja. Ovaj, mislim da je i prethodne sezone i tamo kad je u klubu stvarno pokazao i pripadnost klubu i mislim da dobro radi s igračima, na kraju krajeva imate neke sportske rezultate koje Radnički postigao u posljednje dvije godine, bez obzira šta ko mislio i bez obzira što nismo to uspjeli da ostvarimo taj cilj koji smo zacrtali. Saradnja se nastavlja i vidjet ćemo da je u periodu sad sve na nama u klubu.